Ja sam juče imao sastanak sa predsjednikom Vukotom Govedaricom i razgovarali smo o trenutnoj situaciji i stanju brojanja glasova i svima ništa dešavanja oko izbora i prebrojavanja glasova i dovolili smo se da u srijedu napravimo predsjedništvo stranke u kojoj ćemo pričati prije svega i osnovna tema je rezultati izbora, neregularnosti koje su bile u toku izbora i način kako da utvrdimo brojanje i prebrojavanje. Što se tiče ovog o čemu se priča, o tome nije bilo govora i nismo ni napravili ni kompletnu analizu, ni nema razloga da govorimo o nečijoj odgovornosti, još ne znamo ni koji su rezultati izbora, ni šta se izdešavalo. Tako da prvi sastanak i prvo neko dešavanje koje će biti u srijedu na predsjedništvu, a što se ovih natpisa tiče, vidjeli ste da nigdje nema moje izjave, da nigdje ja nisam o tome ništa govorio.